Poštovane kolegice i kolege, evo nastojat ću biti kratka. Ukratko, Klub zastupnika Možemo pozdravlja ovaj prijedlog zakona kojim Hrvatska nudi pomoć Ukrajini pri razminiravanju. Kao što znate, naš klub je i prvi predlagao zapravo pomoć Ukrajini upravo u razminiravanju sa zaključcima koji su višekratno odbijeni. Mi smo smatrali tada i sada smatramo da je dobro da Hrvatska tamo gdje ima veliko iskustvo i gdje smo priznati kao stručnjaci u polju može na najbolji način pomoći Ukrajini. Predlagali smo da se uloži dakle i u stvaranje jakog centra znanja iz kojeg će se nuditi stručna pomoć i edukacija drugim zemljama i da se napravi plan ulaganja u mehanizaciju i u opremu koji je vezan uz razminiravanje kako bismo stvorili jake operativne industrijske kapacitete po tom polju. Kažem, iako naši zaključci nisu prolazili, drago mi je da se to ipak događa i da Ukrajina na ovaj način dobiva pomoć od Hrvatske. A uistinu Ukrajini pomoć u razminiravanju će zaista trebati jer nažalost prema sadašnjim procjenama se smatra deminirano čak trećina teritorija Ukrajine. Taj posao će trajati sigurno jako puno godina. Kao što znate, naš klub kontinuirano i konzistentno ima i stav da Hrvatska, koja nije velika vojna sila, koja nema toliku vojnu moć kao što to imaju druge zemlje članice NATO-a, ipak može značajno pomoći Ukrajini upravo u onim područjima u kojima imamo znanja i iskustva, baš kao što su razminiravanje, ali kao što su teme kao što su procesuiranje ratnih zločina ili kao što je liječenje PTSP-a, tako da ponavljamo i dalje te prijedloge i drago nam je kad se nešto od toga događa. Naglašavamo ujedno da naša podrška Ukrajini nije upitna i nikad neće biti upitna, da naš klub od početka osuđuje strašnu agresiju na Ukrajinu, da podržava slanje vojne i humanitarne pomoći Ukrajini i da pozdravljamo činjenicu da je do sada upućeno prema podacima koje ja imam preko 200 milijuna eura pomoći. Hrvatska to svakako i dalje treba nastaviti raditi. Dakle, Hrvatska podržava Ukrajinu i ujedno i naš klub zastupnika je to od početka radio, pa i ovim prijedlozima kao što je humanitarno razminiravanje. Ja nisam stručnjakinja očito za razminiravanje, niti želim ulaziti dalje u detalje u same detalje razminiravanja, budući da, kako kažem, time se uže ne bavim. Međutim, bavim se uže pitanjima radničkih prava i htjela bih zapravo nešto više reći uvjetima rada pirotehničara u Hrvatskoj, pa s njima sam i provela izvjesnu količinu vremena razgovarajući o problemima koje imamo. I mislim da je važno da u svakom zakonu koji predlažemo istovremeno razmišljamo uvijek o tome kako ljudi žive i kako ljudi rade kojih se taj zakon tiče. Dakle, što se tiče samog problema pirotehničara, nabrojala bih tri stvari koje su mi sami isticali oko svojih uvjeta rada. Prvo, mi smo već prošle godine, mislim da je to bio drugi mjesec prošle godine, u svakom slučaju prilike pred godinu i pol dana, smo upozoravali da pirotehničarima s jedne strane su priznata posebna prava iz mirovinskog osiguranja, dakle beneficirani radni staž, činjenica da mogu ići ranije u mirovinu. Međutim, pomoćni radnicima u razminiravanju nisu ta prava bila priznata, iako su i oni radili na terenu. Dodatno, također voditeljima radilišta koji su registrirani kao pirotehničari nije bio priznat radni staž, iako su, kao što sam rekla, registrirani kao pirotehničar. Je ono što to sam danas i pitala ministra i vidjela sam uistinu da jest upućen taj prijedlog u javno savjetovanje, da se to sad konačno rješava, ali sigurno se ne bih složila s ocjenom ministra koji kaže vi se sjetite, a mi već radimo. Ne, mi se sjetimo pred godinu i pol dana, a vi neke stvari
onda nas odbijete, ali onda neke stvari ipak i uvažite. No ono što je glavno je da se to konačno pitanje rješava. Spomenula bih još samo dva problema koje mi zapravo su mi pirotehničari spominjali. To je prva činjenica da od 1999. kako kažu nisu korigirani iznosi u posebnom zakonu vezanom uz oporezivanje imovine, onda je to bilo 2500 kuna i to je iznos koji se oporezuje i danas. Ono što oni traže je da se barem taj iznos uskladi s ostalim mirovinama. I treći problem je koji navode je da su prava stradalih pirotehničara, a nažalost znamo da imali smo prošle godine i stradanja pirotehničara pored Sinja i strahovitu tragediju. To je užasno opasan posao i ne moram ni govoriti zapravo koliko opasan. Uglavnom oni navode da se, da se prava stradalih pirotehničara nisu uskladila, odnosno da su manja u odnosu na prava ratnih invalida iz Domovinskog rata i stava su da bi to trebalo izjednačiti. Evo, to su neki njihovi zahtjevi koje sam htjela iznijeti i to je jednostavno, s obzirom da se radi o tako odgovornom i vrlo opasnom poslu, smatram da bi to rješavanje trebalo biti prioritet. E sad da se vratim na zakon, žao mi je što sam možda govorila malo izvan teme, ali mislim da su ove stvari izuzetno bitne oko uvjeta rada pirotehničara, a kao što sam rekla, ovaj zakon pozdravljamo i sami smo predlagali da Hrvatska uzme jaču ulogu u tome. Zahvaljujem.